ne, ispravit ću se. Nitko od tih 42 nije moj. Nije moj. Nije moj. Ne. Nije ni SDP-ov. Svako od njih je svoj. I svi su u ove izbore ušli sa jednom idejom, a to je da Hrvatsku treba mijenjati na bolje. Stranačka tijela su odluke koje smo priopćili drugim političkim strankama, donijele jednoglasno i u utorak i u petak. Dakle, ovo je stav SDP-a. Na sastanku su se udjelovali predstavnici drugih koalicijskih partnera s kojima smo izašli na izbore. Sve je dogovoreno i što se nas tiče, 42 zastupnika koji su na ovim izborima izabrani sa koalicijske liste Rijeke pravde, čvrsto stoje iza ovog prijedloga. Mi smo svoje odluke donijeli, drugi se čekaju. Hvala.